u vijestima iz Svete zemlje. Izraela Cioni agent je za nekretnine. Izak je musliman koji prodaje začine na tržnici Al-Atarin, dok je Rami vlasnik trgovine suvenira u kršćanskoj četvrti Staroga grada. Svima njima zajedničko je što im je posljednjih godinu dana onemogućen rad. Radi svakodnevne aktivnosti ponovno su ograničene zbog širenja pandemije. Od 5. do 8. ožujka Papa Franjo posjetit će Irak. Kardinal Luis Rafael I. Sacco, babilonsko-kaldejski patrijarh, govori o programu papinog putovanja od Ura, Bagdada, Erbila, Mosula i Karakoša, te objašnjava geslo papinog posjeta koji glasi "Svi ste braća". Po prvi puta u Svetoj zemlji trojica laika iz Betlehemske župe Svete Katarine primili su službe lektorata i akolitata. Promišljanje Pape Franje o molitvi Oče naš. Kada molimo Oče naš, drugi zaziv s kojim se obraćamo Bogu je "Dođi kraljevstvo Tvoje". Kao vjernici izražavamo želju da se ubrza dolazak njegova kraljevstva. Treće zatvaranje brojnih uslužnih i trgovačkih sektora u Svetoj zemlji, baš kao i dva prethodna, pogodilo je sve stanovnike, Arape, Židove, vjernike različitih religija. Radi svakodnevne aktivnosti ponovno su ograničene zbog širenja pandemije. U srcu zapadnog dijela Jeruzalema mnoge trgovine i restorani prekriveni su prašinom, a na samim ulicama ne susreće se mnogo ljudi. Nedaleko u Parku Neovisnosti, Joni Glik, agent za nekretnine, trenira u prirodi dok iščekuje bolje dane i povratak svakodnevnim poslovnim obvezama. Ovo je treće zatvaranje. Mislim da je vladina odluka ispravna, ali to istodobno uništava mala poduzeća. Vrlo je teško jer je velika većina poslova zaustavljena. Do kraja ožujka bi se trebali cijepiti svi stanovnici Izraela. Nadam se da će do toga doći, do židovskog blagdana Purima, kada se slavi i veseli na ulicama grada. Nadam se kako ćemo se tada moći zagrliti, da više neće biti socijalnog distanciranja. Među trgovcima Staroga grada danas su u povoljnijem položaju samo oni koji prodaju hranu i nužne potrepštine. Hodajući ulicom dolazimo na Al-Atarin, staru tržnicu začina, na kojoj se oduvijek okuplja velik broj ljudi. Ovdje susrećemo Izaka, trgovca začinima. Teško je, nismo navikli na sve ovo, ali mislim da nam ova situacija pomaže shvatiti kakav život zapravo jest. Nije svaki dan dobar, stoga mislim kako bismo trebali pronaći način na koji ćemo se prilagoditi ovoj situaciji. Moramo učiti na vlastitim pogreškama. Čitav svijet postaje sve više materialistički nastrojen. Zaboravili smo na svoju obitelj, na slabije ljude, koji su patili dok smo mi bili jaki. Bili smo zauzeti isključivo svojim aktivnostima. Moramo pronaći način da te ljude ne zaboravimo i dati im vremena i financijskih sredstava, jer smo svi međusobno povezani. Ja sam musliman. Koja je uloga moje vjere u ovoj pandemiji? Vjera me uči strpljenju i poručuje mi da je ovo vrijeme učenja. Kršćanska četvrt je među onima koji snose najveće posljedice novog zatvaranja. U dijelu koji se zove Muristan, stolovi za konzumaciju kebaba i humusa danas su tek daleka uspomena. U uskim kamenom popločanim ulicama danas je moguće vidjeti samo niz velikih zaključanih metalnih vrata. Rami je vlasnik suvenirnice koja je zatvorena već godinu dana. Sometimes I'll open my shop like 7 o'clock morning. Nekad sam otvarao svoju trgovinu u 7 sati ujutro, a zatvarao sam je oko 19 sati. U tih 12 sati kroz moju prodavaonicu prošlo je puno turističkih grupa, Amerikanaca, Europljana. Stari grad je sada prazan. Više od 80% stanovnika živi od turizma, rade u hotelima, kao trgovci ili turistički vodiči. To znači da trenutno 80% ljudi ne radi. Kako će izgledati budućnost, nije lako. It's not easy. Svetišta u Svetoj zemlji su otvorena, iako je ulazak moguć samo za ograničen broj ljudi. Pokoji vjernik s vremena na vrijeme uđe i zaustavi se na nekoliko minuta u Bazilici Svetoga groba u Jeruzalemu. Na vanjskom dijelu bazilike su u tijeku manji radovi održavanja, a moguće je susresti tek pokoju redovnicu i svećenike Grčke pravoslavne crkve koji čuvaju prazan trg.
Nakon 15 mjeseci, tijekom kojih je zbog pandemije obustavio međunarodna hodočašća, Papa Franjo iznimno ponovno kreće na putovanje, na četverodnevno putovanje u Irak, prihvaćajući poziv Republike Irak i lokalne katoličke crkve. Kardinal Luis Rafael I. Sacco, babilonski kaldejski patrijarh, objašnjava program papinog posjeta. Papa dolazi zbog svih ljudi. On nije samo papa kršćana, već je čovjek koji se daje za cijelo čovječanstvo. Svjesni smo kako ne dolazi samo zbog nas, već zbog svih Iračana i u korist čitave regije. Irak baštini povijest svete zemlje. Ovdje se nalazi grob Ezekijela i Jone, a dio Biblije je napisan za vrijeme progonstva u ovoj zemlji, u Iraku. U Uru će se održati molitva s kršćanima, muslimanima, židovima i jezidima. Papa će se navečer vratiti u Bagdad kako bi slavio svetu misu po kaldejskom obredu. To će biti prvi put u povijesti da papa slavi svetu misu po istočnom obredu. Papa nije samo papa katolika latinskog obreda, već je papa svih katolika. Dan poslije papa će se uputiti u Erbil kako bi se sastao s predstavnicima vlasti, a nakon toga će posjetiti Mosul, grad koji je postao simbol Isisova razaranja. Iz Mosula će otići u selo Karakoš, gdje će predvoditi molitvu Angelusa kako bi ohrabrio kršćane Ninivske doline. Nadam se kako će ih potaknuti da ostanu, ustraju, nadaju se, te da obnavljaju međusobno povjerenje za bolju budućnost. Svijet se promijenio. Pojavilo se mnogo sekti na Bliskom istoku kao i na zapadu. Odnosi između kršćana i muslimana su trenutno vrlo dobri, nema mnogo poteškoća. No fundamentalistička ideologija prijeti svima onima koji je ne prihvaćaju. Stoga je neslaganje s ratom, zlom i korupcijom veliki izazov. No samo prihvaćanje takvog izazova može dovesti do postizanja mirnog i stabilnog društva u kojem je moguć napredak. Il logo l'abbiamo preso di del Vangelo. Geslo posjeta preuzeto je iz Matejeva Evanđelja. Svi ste braća. Program papina posjeta šalje poruku ljudskog, kršćanskog i iračkog bratstva. Svih ovih godina čuli smo samo zvuk oružja, a sada iščekujemo riječ koja će nas utišiti i ohrabriti. Papin pohod Iraku moći ćete pratiti i na Laudato televiziji. Po prvi puta u Svetoj zemlji trojica laika iz Betlehemske župe Svete Katarine, Maurice Nur, Michel Rock i Amir Salameh, primili su službe lektorata i akolitata na misnom slavlju kojim je predsjedao monsignor Giacinto Marcuzzo. Ovo je dan velike radosti. Naša župa je jedina u svetoj zemlji koju je Bog blagoslovio službama lektorata i akolitata koji su primili trojica laika. Zahvalni smo prije svega gospodinu koji je nadahnuo monsignora Pier Battista Pizzaballu i monsignora Marcuzza. Zahvalni smo što ćemo imati pomoć pri službi oltaru, odnosno pričešćivanju na nadolazećim slavljima i dijeljenju pričasti bolesnicima. Uloga lektora je ispravno i živo čitanje Božje riječi na svetoj misi, kao i priprema kandidata za sakramente prve pričesti i potvrde. Akolit, s druge strane, pomaže svećeniku i đakonu u službi pri oltaru i u samoj pripremi Euharistije. U formiranju, odnosno vođenju ministranata i u podjeli svete pričesti vjernicima na svetoj misi i na zahtjev svećenika bolesnicima koji se nalaze u svojim domovima. Služim svojoj župi od kad sam bio dijete. Još kao dijete bio sam blizak Salezijancima, izviđačima i svojoj župnoj zajednici. Razgovarao sam sa svojim kolegama i profesorima, s velečasnim Ijadom Tvalom i velečasnim Jamalom Kaderom i obojica su me ohrabrili na pristupanje službi lektorata i akolitata, a u budućnosti možda postanem i trajni đakon.
To bi bio pravi blagoslov. O tome sam već razgovarao sa svom suprugom, te smo zajedno molili na tu nakanu. Doista osjećam poziv na služenje crkvi. U ovo vrijeme žetve crkva je s radošću dočekala nove suradnike u Božjem vinogradu. Kada molimo Oče naš, drugi zaziv s kojim se obraćamo Bogu je dođi kraljevstvo tvoje, rekao je Papa Franjo. Nakon što smo molili da njegovo ime bude svetkovano, kao vjernici izražavamo želju da se ubrza dolazak njegova kraljevstva. Papa Franjo je katehezu o gospodnjoj molitvi započeo promišljajući o zazivu dođi kraljevstvo tvoje. Prema papi, ta je želja potekla iz samog Kristova srca, koji je počeo svoje propovjedanje u Galileji. Ispunilo se vrijeme, približilo se kraljevstvo Božje. Obratite se i vjerujte evanđelju. Papa naglašava kako te riječi nisu nipošto prijetnja, već naprotiv, one su radostan navještaj. Taj poziv uputio je Ivan Krstitelj, koji je navijestio Kristov dolazak. Dakle, taj poziv ne bismo trebali shvatiti kao prijetnju. Naprotiv, to je poziv koji nam donosi život, koji nam daje život vječni. Papa ističe kako je Isus došao, ali svijet je još uvijek obilježen grijehom, napućen tolikim ljudima koji pate, ljudima koji nisu pomireni i ne opraštaju, ratovima i tolikim oblicima izrabljivanja. Sjetimo se samo na primjer trgovine djecom. Sve ove činjenice, rekao je Sveti Otac, dokaz su da Kristova pobjeda još nije u potpunosti ostvarena. Mnogi muškarci i žene još uvijek žive zatvorenih srca. Poglavito u tim situacijama sa usana kršćana potekne ovaj drugi zaziv iz Oče naša. Dođi kraljevstvo tvoje. Moramo se prisjetiti kako je to kraljevstvo Božje kraljevstvo, a uspostavio ga je sam Krist. U izraelskoj povijesti postojao je osloboditelj, Mojsije, kojeg je Bog poslao kako bi izveo potlačeni narod iz ropstva i kako bi ga odveo u obećanu zemlju. Isus je došao kako bi nas oslobodio iz ropstva. Ponekad se to može doticati i oslobođenja u društvenom, socijalnom kontekstu, no istinsko oslobođenje koje nam donosi Krist je život vječni. Ponekad se pitamo zašto se ovo kraljevstvo ostvaruje tako sporo, navodi Sveti Otac, te nastavlja. Isus voli govoriti o svojoj pobjedi jezikom prispodoba. Primjerice, on kaže kako je Božje kraljevstvo poput polja na kojem zajedno rastu dobra pšenica i korov. Najgora bi pogreška bila da se želi intervenirati odmah, iskorjenjujući iz svijeta one koji nam se čine štetnim korovom. Bog nije kao mi. Bog ima strpljenja. Kraljevstvo se ne uspostavlja nasiljem u svijetu. Njegov način širenja je krotkost. Essa frase do Papa Francisco è baseada na vida e na atitudi do proprio Cristo. Ovaj dio kateheze Pape Franje temelji se na životu i ponašanju samo Krista. U Ivanovom evanđelju Petar brani Isusa isuče mač, no on mu napominje kako više nema nasilja. Obraća mu se govoreći, zar misliš da ja ne mogu zamoliti oca svojega i eto umah uzame više od 12 legija anđela. Također vidimo kako Isus u Ivanovu evanđelju u razgovoru s Pilatom kaže, kad bi moje kraljevstvo bilo od ovoga svijeta, moji bi se sluge borile da ne budem predan Židovima. To znači da se obećanje ne može ispuniti nasiljem već krotkošću. Papa Franjo katehezu zaključuje sljedećim riječima. Dođi kraljevstvo tvoje je isto što i reći dođi gospodine Isuse. A Isus kaže, dolazim ubrzo. I Isus dolazi na svoj način, ali svaki dan. Vjerujemo u to. I kad molimo Oče naš, uvijek kažemo, dođi kraljevstvo tvoje. Kako bismo čuli u srcu Isusa koji nam govori, da, dolazim. I to ubrzo.